Svakog vikenda pojačan je rad djelatnika granične policije u Orašju, ali i carine na graničnom prijelazu. Petkom su uobičajene gužve na ulazu, a nedjeljom na izlazu. Frekvencija je pojačana, znatno pojačano. Razlog tome su svakako turistička sezona, godišnji odmori. Što se tiče putničkog prometa, on je naročito izražen u dane vikenda. Petkom na ulazu, nedjeljom na izlazu. Što se tiče teretnog prometa, on je izražen u dane radnog tjedna. Dodatni problem subotom i nedjeljom je veliki broj žitelja Hrvatske koji dolazi u tržni centar Arizonu. Vozači koji prolaze ovim prijelazom uglavnom se žale na dulja čekanja. Po 1 sat vremena ove naše granice su inače malo teže za proći, pošto ulazimo u Las Vegas, a ne u Bosnu i Hercegovinu. Bude, kako kada? Kada je najvala ovako malo ljudi izvana, kad iz Austrije idu, iz Njemačke, onda bude malo se čeka duže. Zna biti nekad malo pretjerivanja i tako, ali u principu je, ja sam lokalni ovdje pa znamo kad treba izbjegavati. Vikendom preko graničnog prijelaza u prosjeku prođe oko 12.000 motornih vozila, dok radnim danima upola manje. Bez obzira na 3 trake prijelaza, neizbježna su čekanja. Zakoni koje policija mora primjenjivati su takvi da jednostavno ne ide brže. Vozačima preporučuju da imaju razumijevanja i strpljenja.